onda ćemo kasnije podijeliti nagrade. Ove godine smo imali samo 2 klase, nažalost, fali nam klasa E, to su bile rezervirana 3 pokala za 3 čovjeka, sva 3 su otkazala u klasi E svoj dolazak i imamo, kao što mi pravimo uobičajeno to, a to je jedna čisto naša satisfakcija, naša zabava, to je naš brzinski slalom, to je više fakultativni dio i ne bojuju se za prvenstvo krosa i to je više naša odluka i tu imamo 3 nagrade. Imamo još 2 nagrade organizatora specijalne, a to je nagrada za najudaljenijeg učesnika i nagrada za hendikep vozača. Tako da ću ja sad vam podijeliti prvo zahvalnice i plakate, a onda iza toga ovo što sam naveo. Pa bi molila Jadranku, ako može ovdje bez jedne može ništa, da ona naša dečika. Jadre će dijeliti. Dušan Drača. Ja ću on se ide samo i ljubi, nemoj. Čekaj to kasno. A ne znam da li unutra... Damir Matić. Josip Justić. Walter Ščulac. Za najbolju žensku posadu. Nemaju oni to. U Dalmatiji nema žena. Nema ga. Samo kod nas. Miro Vinj. Šta si dobio Gorino? Giordano Vicentino. Giordano, bravo. Hvala. Na tome ćemo Naš najpoznatiji sa pravim hrvatskim imenom, Sani Antoni August. Stoljeća 7. A moj sve ne bude ti jedno gledam. Daj mu fotografija. Predsjednik, nemoj. Bravo Marijeli. Žitko. Super. Bravo, žene. Ali je malo vremena izgubijena. Sanko Atlaga. Delić Željko. Upravko Zeljko. Dragi gledatelji, sad je dodjela nagrada, dodjela je nagrada. Raos Kejić. Čekaj, sad će se poljubiti. Malo više ga. Una fotografija premu, što je? Ajde, poljubac! Ajde! Opa, Viki! Ajde, ovo je opasno.
Tutti matti! Ovo je opasno. Miro Škoda! Diga si od voda, a? Voda si prođu. Stavi prođu. Ajmo, Slavko. Ajde, venti. Ne diraj, ja. Slavko dobio Mirka. Stavi. Alo, dosta. Vlado Šalipurović! Ajde! Sam sebe sad ćeš ti. Hvala. Evo ti, česti. Živko Ivanišević! Ja si malo niže. A nisam pogodio, jel? Nisi. Jevi. Ne, Vlado, mora nije u auto. Edi Radoš! Da vidimo sad. Ne diraj se u Jadru, ajde. Onda je Maja, znači, nije on. Barišić! Ja imam isto. Čekaj, zajedno. Samo vi. Dobro, mene uvijek zaborave, pa ja ću ustaviti. Marina, vrati se nazad, nije te vidjela žena. Ajde ponovno. Sorry, mama. Idemo sa, kao što sam rekao prije, klasu E nema. Znači, počimamo sa klasom F. U klasi F, sada mi je naznačeno, bilo je, ja mislim, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 automobila. Prva 3 dobivaju nagrade, a ja ću početi od Straga. Marin Barišić, bez bodova, nije sudjelovao. Željko Delić, 3648 kaznenih bodova, 5. mjesto. 4. mjesto Damir Matić, 1730 kaznenih bodova. I 3. mjesto koje je sad nagrađeno, to je Dubravko Zelko. Drugo mjesto u ovoj klasi, odnosno klasi E, Jajko Hlanuda. Čekaj! Prvo mjesto, kao i uvijek, jedan precizni mehaničar, fino mehaničar, doktor Josip Justić. Bravo! Ma ne, ali. It's okay, hoćeš ti.
To su automobili od 1971. do 1970. godine. Tu imamo čak 11 učesnika. 12 učesnika, pardon. Dušan Drača, 12. mjesto, on je tu. 10. mjesto je Zoran Jerčinović, nema ga. 9. mjesto Živko Ivanišević, 3410 kaznenih bodova. 8. mjesto Giordano Vizentino, 3568 kaznenih bodova. 7. mjesto Verino Barbieri, 1290 kaznenih bodova. 6. mjesto Slavko Županović, 2518 kaznenih bodova. 5. mjesto Slavko Altraga, 2008 kaznenih bodova. 4. mjesto Osvojana Jelić, 1390 kaznenih bodova. I jasno dolazimo sada na laurete, to je 3. mjesto i to je klasi opet gospodin Justić. Ajde, nemoj stil hrvatski. Evo, Drugo mjesto u klasi E sa 530 kaznenih bodova ima gospodin Vlado Šalifurović. Ješak prema kameri. Gdje je poljuban? Bili su veliki nije na klasi, treći i drugi. Dobro, to ćemo iduće godine. Ali makar na klasi. Daj šampanja. Šta će djeca bi sretna? Dragi gledatelji, moj snimatelj je osvojio nagradu. Gdje se nešto dobiti. Da mi bila koliki je pehar ovdje. Sad bi završili s ovim oficijalnim dijelom. Ja sam htio samo još dodati dvije spomen nagrade, odnosno dvije nagrade koje smo spremili kao jedan posjetnik, a to je za hendikep vozača i za najudaljenijeg učesnika. Hendikep vozač, mi smo razmišljali prije komisije, ko bi to trebao biti? Mogu biti ja. Ako hoćeš iduće godine biti, hendikep vozač, to košta 1000. Zaleti se autobus. 1000. Hvala. A ko je platio ove godine? Ove godine će biti taj vozač koji je mora napustiti natjecanje zbog svoga sina i iskupili smo zbog njega bodove koje mogu očajati klub, odnosno Sreća moja. Treba platiti kaznu, a ne dobiti nagradu. Stoga smo odlučili dati nagradu, a to je gospodin Na račun si dobio. Opet se ljube. Ništa drago, ovo je bilo nešto namišteno. Ja imam dokumentirano. Druga grutka govori, tako je to Mercedes. A onda ćemo,
Ne, on je rekao da je spremio Mercedes za tebe.